Tema ovoga videa je umetanje hiperveza u slajdove na prezentaciji, kada želimo promijeniti redoslijed izvođenja slajdova ili prezentaciju dopuniti dodatnim vanjskim datotekama ili drugim sadržajima s interneta. Hiperveza se može postaviti na tekst, može se postaviti na bilo koji objekt u prezentaciji, kao što je slika, tablica, grafikon, film ili neki drugi objekt. I hiperveza se može postaviti na skriveni objekt. Postavljanje hiperveze na tekst započinje označavanjem teksta i biranje kartice umetanje u grupi veze. Kliknut ću na ikonu hiperveza. Otvara se dijaloški okvir u kojem valja podesiti podatke, odnosno izabrati s kojim mjestom želim povezati ovu riječ pjevica, da li s postojećom datotekom ili vanjskom datotekom, web stranicom, da li s mjestom u ovome dokumentu, pa ću odabrati neki od slajdova. Mogu napraviti novi dokument i s njime povezati riječ, ili pak riječ povezati s nekom adresom i pošte. U ovome slučaju odabrat ću mjesto u ovome dokumentu i riječ pjevica povezati s četvrtim slajdom. Zato što u četvrtom slajdu imam filmski isječak kojim potkrepljujem pjesmu Slavuja. U predpregledu mogu vidjeti je li to taj slajd. Potvrdit ću ako je sve u redu. I riječ je pjevica, dakle na nju je ugrađena hiperveza, odnosno tekst na koji je postavljena hiperveza uvijek će biti podcrtan i u drugoj boji. Sada ću se postaviti na četvrti slajd i pretpostavljam da ću se nakon pregledavanja četvrtog slajda htjeti vratiti na drugi odakle sam i krenula. Pa ću ovdje ugraditi hipervezu koja će me vratiti na slajd i to tako da ugradim jedan tekstni okvir u koji ću upisati riječ natrag, označiti i na tu riječ postaviti hipervezu. Desni klik, hiperveze, s mjestom u ovome dokumentu i to konkretno s drugim slajdom. U predpregledu mogu vidjeti da sam ovdje postavila početnu vezu i potvrdit ću u redu. Tekst je promijenio boju i podcrtan je. Hiperveza se može postaviti i na bilo koji objekt na ovome slajdu, to je slika, označit ću je, biram karticu umetanje, hiperveza i povezat ću je s jednom vanjskom datotekom i zatražiti dodatne podatke o slavujima. U tom slučaju trebam upisati link, odnosno adresu web stranice, pa ću je potražiti pomoću tražilice i napisati pojam Slavuj. Biram prvu web stranicu na Wikipediji koja govori o slavujima. Kopirat ću link te stranice, desni klik, kopiraj i zalijepiti u mjesto predviđeno za adresu i potvrditi s u redu. Hiperveza se može postaviti na skriveni objekt, kao na ovome slajdu gdje imam kartu, pa bih tijekom izlaganja, na primjer, htjela iznijeti neke dodatne podatke o Hrvatskoj. Mjesto Hrvatske na karti je otprilike ovdje i klikom na mjesto Hrvatske željela bih da se otvori stranica
u kojoj će biti dodatni podaci, pa ću nacrtati jedan oblik, elipsu, na mjestu Hrvatske i dodijeliti mu hipervezu neke web stranice na webu gdje se nalaze podaci o Hrvatskoj. Desni klik, hiperveze s web stranicom, pronaći ću link jedne stranice gdje su podaci o Hrvatskoj. Uzimam prvu stranicu, to je Hrvatska na Wikipediji. Link je ovdje. Kopirat ću ga. Desni klik. Kopiraj. I zalijepiti na mjesto predviđeno za adresu. I potvrditi u redu. Geometrijski objekt je vidljiv, pa ću ga učiniti nevidljivim, tako da desno kliknem. Iz skočnog izbornika biram oblikovanje oblika, ispuna, bez ispune. No, ostao je okvir, crta okvira, boja crte, bez crte. Zatvaram i objekt je postao nevidljiv. Sada ću pokrenuti prezentaciju s F5 i provjeriti da li linkovi hiperveze rade. Kliknut ću na pjevica i ova hiperveza bi me trebala postaviti na četvrti slajd. No, zaista sam na četvrtom slajdu gdje se nalazi filmski isječak s pjevom Slavuja. Kliknut ću na riječ natrag koja bi me trebala vratiti na drugi slajd, odakle sam i krenula. Na drugome slajdu postavila sam hipervezu i na sliku. Kliknut ću. I tu su dodatni podaci o Slavujima. Zatvaram web stranicu, nastavljam s prezentiranjem. Na karti se nalazi skrivena hiperveza na mjestu Hrvatske i dovođenje miša na to mjesto ispisuje se adresa hiperveze, ugrađene hiperveze, kliknut ću. I otvara se stranica koja govori o Hrvatskoj. Zatvaram web stranicu i mogu nastaviti s prezentacijom.